Srdačan pozdrav i dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Ja sam Jurica Gudelj, a sa mnom u studiju je gradonačelnik grada Mostara, gospodin Mario Kordić. Mario, dobrodošao u podcast Buru ponovno. <laughs> dobro, već Hvala vam lijepo na pozivu. Evo, baš ponovno. Mislim da je negdje tamo godinu dana kako smo bili. evo, manje više od tu negdje. Ovaj, kako si zadovoljan gradonačelničkim radnim mjestom? pa dobro zadovoljan malo jest zahtjevno nije malo već dobro zahtjevno ali zadovoljan sam ulog je jako velika to je grad mostar grad u kojem svi evo želimo nekako napraviti sredinu u kojoj možemo svi živjeti u kojem trebaju naša djeca ostati živjeti tako da ulog je velik naporno jest ali ide radimo Ovaj kad si bio izabran za gradonačelnika ako se dobro sjećam poslao sam ti poruku čestitam na jednom na tome što se dobio jedno od najtežih radnih mjesta u državi zato te pitam ovo pitanje kako ti je na tom radnom mjestu jer biti gradonačelnik Mostara danas nije baš jednostavan zadatak. Pa u pravu si ja, biti gradonačelnik Mostara je, je izuzetno zahtjevno zato što je grad takav kakav jest ima stvarno svoje specifičnosti, ogroman izazov. Međutim evo kako sam rekao puno je posla, imamo taj velik, tu veliku rupu od tih osam godina nepostojanja gradskog vijeća, tu nekakvu nesretnu priču grada Mostara, sve to treba posložiti, staviti nekakvu u, u, svoj nekakav red, da počnemo živjeti na, normalno, da krenemo naprijed s gradom. Mislim da smo trenutno na dobrom putu, da je zahtjevno, jest hobi i sve ostalo u životu što sam imao nekako je sad po strani, bukvalno jedino grad Mostar, fokus, svako jutro gradska uprava, posla puno, stižemo, mislim da ćemo brzo isporučiti rezultate vidljive na terenu. Ovo sad dosta što smo radili je takozvani pozadinski rad, odluke razne, usklaživanje raznih akata grada Mostara. Jako je zahtjevno, međutim ide. Idemo malo osvijetliti našim sugrađanima kako to sve izgleda. Kad si preuzmeo dužnost, naravno ovaj, nisi ni očekivao da će stvari teći glatko, naravno da si očekivao da će biti svakojakih problema. Pa ajde idemo malo vidjeti ovaj kad si preuzeo dužnost, što si zatekao, koji su to neki najvažniji za tebe, možda najtežiji problem s, kojima se susreo, koji ne moraju biti isti oni problem koje mi kao građani vidimo ili mislimo da su problemi. Pa ono što je možda iz početka, možda je, što ja možda ni nisam očekivao, to je jedno veliko nepovjerenje u gradskoj upravi različitih struja, stranaka koje su u gradskom vijeću i moram priznati nekako da mi je zadnjih evo skoro godinu dana bio veliki fokus na tom da probamo vratiti to povjerenje da ljudi shvate da smo mi samo iz jednog razloga u gradskoj upravi odnosno u gradskom vijeću a to je da se bavimo problemima grada da se pomalo politika izgura iz klupa gradskoga vijeća da se nametnu komunalne teme ono što je bitno za svakog građanina i mislim da smo dobrim dijelom uspjeli i mislim kad bi sad retrospektivno gledao šta je najveći uspjeh dosadašnjeg mandata je upravo to da smo uspjeli ući u jednu, jednu fazu harmonije da jako puno razgovaramo da uglavnom razgovaramo o tim temama koje su bitne za grad da tražimo nekakva zajednička rješenja i to je dobar put koji smo utkali i sad konkretne poteze moramo vući i puno ugodnije i lakše je to raditi kad postoji ipak izvjesno povjerenje jedna iskrenost dijalog, razgovor, tako da ja mislim da će 2022. biti puno ugodnija i lakša nego je bila ova protekla. što kad tako kažeš, ono, odmah mi pada mi na pamet da je, da je i predizborna kampanja i ono neposredno postizborno vrijeme, da je evo do, do tvoga izbora za gradonačelnika, bilo je stvarno napet, ono i bilo je nabijeno nekakvom negativnom energijom, nekako je ono i, i svih nas zajedno u ovome gradu nekako isplivavalo ono što možda ne bismo htjeli uh, uopće da, da imamo u sebi, ali znači, nažalost tako je kako je. Znači, u među vremenu to je se nekako ispeglalo, ispravilo i stvara se povjerenje. Pa jest, je, dobrim dijelom je se to ispeglalo, kako kažeš, i stvorilo se jedno povjerenje, jedna, jedna, jedno okruženje, jedna klima u kojoj se može raditi. Uh, naime, je, kad se čovjek sad nekako okrene prema nazad ta kampanja i sami izbori u gradu mostaru kako nismo imali osam godina vijeća bilo je bit ili ne bit stvorila je se atmosfera da će onaj tko ne, ne uspije šta god da je trebao uspjeti izgubiti sve međutim radilo se samo o jednom od gradskih vijeća radi se o gradu o sto tisuća stanovnika u gradu koji je jedini stvarno istinski multietnički grad, to ja odgovorno mogu reći, znači ne znam da postoji sličan grad u Bosni i Hercegovini, zahtjevno ga voditi jest, međutim i izazovno je i mislim da upravo Mostarska priča bi trebala biti nekako i i, i poruka ostatku Bosne i Hercegovine da je ovdje moguće s tim da stvarno treba puno tolerancije treba puno razgovora, puno dijaloga i opet ponavljam iskrenosti u nastupu iskrenosti u nekakvim idejama koje provodite i uvijek razmišljati kako i onaj drugi gleda na to sve skupa i da sve što radimo bude na dobrobit grada i onda u stvari nemate problema Kako te, to ta podjela vlasti shared rule nazovimo tako kako ona u Mostaru funkcionira odnosno o čemu ti samostalno možeš odlučivati o čemu ti je u kojim stvarima ti je potrebna potpora evo predsjednika gradskog vijeća gospodina Marića čuli smo neke međunarodne dužnosnike koji su dolazili u posjet u gradskoj upravi pa su navodili upravo ovo sad što govoriš Mostar kao primjer za cijelu Bosnu i Hercegovinu način kako podijeliti vlasti da to sve funkcionira Gledajte, gradsko vijeće je takozvano zakonodavno tijelo. Jel? Gradska uprava je nešto što priprema akte i šalje prema gradskom vijeću. Gradsko vijeće to glasanjem donosi ili ne donosi. Uh, I ponovo se ti akti vraćaju u gradsku upravu koja bi trebala implementirati, neću li zakon, ali te odluke koje donosimo. Uh, s obzirom na specifičnost grada Mostara je uloga predsjednika vijeća uh, prilično značajna. Naime, vidjeli ste sjednice koje traju beskonačno dugo, po 10-11 sati, bez obzira što mi dobar dio tih sjednica i pripremimo ranije, u smislu da sve to iskomuniciramo. Sve odluke koje idu na glasanje u gradsko vijeće su prošle, ajmo reći, već par rundi nekakvih razgovora, dogovora, razmišljanja, uključuju se različiti vijećnici, Pogotovo kad se radi o nekim specifičnim odlukama, kako imamo dosta šareno gradsko vijeće, uvijek pokušavamo i vijećnike koji su te struke uključiti u izradu tih odluka, čak se služimo i, i neću reći outsourcanjem, ali tražimo pomoć i šire zajednice da donesemo dobre odluke bez obzira što one se i pripreme, dobro se pripreme, dobro se iskomunicirali, vidjeli ste da opet na gradskom vijeću se puno o njima raspravlja, e, nekad se malo i ide u, u, sferu i populizma, iako je to sve nekako i dogovoreno, međutim, to je evo, dražne, kako malo i gradskog vijeća, mo ako znaju biti sjednice stvarno iscrpljujuće i naporne. E, ono što je bitno u gradu reći da ovo što pitate je upravo ta nekakva sfera gdje mi kroz dijalog, kroz nekakvo objašnjavanje, dogovaranje, iznošenje svojih stavova, objašnjavanje zašto je to dobro za grad, zašto je to dobro za svakog građanina grada Mostara. Kroz takav način vođenja politike u gradu Mostaru imamo ovakve rezultate kakve imamo, da ćemo imati do kraja godine 16 sjednica, da većina bitnih odluka za grad je već donesena, da je meni kao gradonačelniku sad, kroz 2022. većinu tih odluka i implementirati, što predstavlja možda još jedan i veći trud i veći izazov da sve te odluke na terenu i zažive. Ali taj dogovor i, i, i bezbroj sati koji mi provedemo razgovarajući i dogovarajući su jako bitni jedini model kako može funkcionirati grad Mostar i kako vjerojatno može samo, samo i jedino na takav način čitava i Bosna i Hercegovina funkcionirati. Sad kad si gradonačelnik, kad šetaš gradom, kad se krećeš, jel, Vidiš li, odnosno promatraš li stvari na jedan drugačiji način nego ranije, ovaj, u, evo, unatrag dvije godine? Ma, evo, ne, ne moram ni šetati. Nažalost, možda i nemam baš dovoljno vremena da bi šetao onoliko koliko bih htio šetati. Međutim, promatram iz jednog drugog aspekta, aspekta malo drugačije grad Mostara, a to je da ja prije nego sam ušao u ovaj svijet uprave, javne uprave, sam moguće nekakve stvari drugačije razmišljao. E, mi smo svi skloni da pojednostavimo, kažemo, evo, to bi se moglo napraviti na takav i takav način, onda to i logično zvuči i čovjek u stvari ni ne vidi problem zašto, bi se, zašto se to ne bi napravilo tako. Međutim, uprava je izuzetno zahtjevna, teška administracija, Imam osjećaj da u jednom momentu počne sama sebi smetati, sama sebi podapinjati. Svi procesi koje vi pokrenete u gradskoj upravi beskrajno dugo traju. To su uh, more dokumentata, more pravnih propisa, zašto nešto ne može i, i, i često ono kad, kad ja još uvijek možda i nisam naviko do kraja na to, ali često se naljutim. Ja govorim, ljudi, prestanite mi objašnjavati kako ne može, tražite mogućnost kako može. Uh, vrlo je zahtjevna administracija, Uh, usklađenost ili neusklađenost akata sa višim razinama vlasti nam predstavlja stvarno veliki problem tu se trudimo da prema županijskoj federalnoj razini komuniciramo šta su nam problemi konkretno upravljanju gradom starom kako bi to ispravili uh, tako da puno nekakvog posla radimo međutim ono što, što se van, prema van vidi to jest jedna sporost sporost administracije međutim ona je takva kakva jest Uh, zato treba uporno svaki dan raditi, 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 rezultat na kraju dođe, kako tako. Kad spominješ administraciju, u pripremi ove emisije, razgovarajući s jednim prijateljem, kolegom, on kaže, molim te priupitaj gradonačelnika o digitalizaciji dokumentacije gradske uprave. Možemo li to očekivati u skorije vrijeme? Da, tu smo konkretne pomake napravili. Uh -huh. Ja sam digitalizaciju, odnosno alate digitalne, uh, u početku mandata procijenio kao nešto čime se uopće može upravljati grad u Mostaru. Naime, ono što me zaprepastilo kad sam došao u grad Mostar, da tih pet lokacija na koje je smještena gradska uprava se digitalno ne vide. Jednostavno nisu imali nikakvu komunikaciju, to se radilo na onaj stranski način da se slala pošta pa bi se ta pošta izgubila negdje u putu ili sporo je sve to skupa išlo. Tad smo pokrenuli prve korake. Ja sam doveo u gradsku upravu par ljudi koji su upravo iz tog sektora da mi pomognu da probamo što prije posložiti. Napravili smo tad najjeftiniji, možda najzgodniji u tom momentu način da povežemo to antenski. Nismo imali dovoljno novca, ani mogućnosti da provlačimo optike. Tu je napravljen dobar iskorak. Informatička oprema koja je bila tad na raspolaganju isto bila jadna. To su softveri i kompjuteri koji su decenijama stari, skoro i neiskoristivi. Nešto od digitalnih alata smo imali, međutim, kako opet nije bilo gradskog vijeća, to je sve staro tamo nekakvih 80 godina i nije upotrebljivo. Mi smo sami počeli raditi svojom snagom, to se skupa i onda u jednom momentu se pojavila jedna ideja. E, mislim da sam upravo sa britanskim ambasadorom razgovarao na, na, tu temu, da mi treba pomoć. E, on je stvarno tu dao svoj obol cijeloj toj priči. Ono gdje danas jesmo, da imamo takozvanu roadmap, mapu puta digitalizacije grada Mostara, ona konkretno znači da u sljedeće tri godine imamo jedan akcijski plan što treba napraviti da bi za tri godine Mostar postao u potpunosti digitalan. Meni osobno je dugo bilo čekati te tri godine, naravno ićemo tim putem, ali ono što mi je važno i već smo u dobra doba, to je da smo napravili upgrade svih softvera, tipa nove 3, to je onaj DMS za vođenje dokumentacije, Finovu, jedan alat za financijsko poslovanje grada Mostara. Pokrenuli smo, a to ste vjerojatno i pratili kroz medije, digitalizaciju katastra, pokrenuli smo digitalizaciju Zavoda za prostorno planiranje. Tu smo sa, sa, jednom tvrtkom iz Tuzle potpisali jedan ugovor. Je i te aktivnosti su sad pri kraju. Grad Mostar bi trebao dobiti jednu digitalnu platformu na kojoj ćete vi moći vrlo jednostavno na kompjuter ili na, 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 ove smartfone imati jedan dobar uvid u Mostaru kad su u pitanju i lokacije, i urbani mobiliari, i ceste, i reklame koje su po gradu i sve ono što je građaninu bitno da ima. Radimo i trenutno dva rješenja takozvanog smart city-a, to je jedno je uvođenje nove kružne autobusne linije koju smo ovih dana najavljivali i počeće vrlo brzo sa radom. Da pojednostavim, to je ono da vi znate kada autobus dolazi, za koliko minuta je na kojem stajalištu, to su isto vrlo jeftini softvere, ali moramo reći da nama svima koji živimo u gradu život znači, da znamo kad dolazi autobus, hoćemo li čekati ili, ili ne. Uh, dalje u sklopu Smart City ja ide priča oko Mostarskog parkinga koji isto kreće sad netom za nove godine, gdje smo isto izradili jedan moderni softver, sad čak sa jednom domaćom tvrtkom tu da se pohvalim da, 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 smo tu uspjeli angažirati sve ove domaće potencijale. Tako da idem u tom dijelu ja se nadam da će kako sam i rekao da ćemo ispoštovati ovu mapu puta i da ćemo za tri godine imati jedan moderan grad kad je u pitanju digitalizacija pristup svim informacijama gradskoj upravi i korištenje svih mogućih digitalnih alata ono što građani vide golim okom jel idući iduć svako jutro na posao i tako dalje je da se rekonstruiraju ulice Isto tako e, mogu vidjeti da su neke sjajno urađene, a da neke baš nisu tako sjajno, da su nanovo urađene i ponovo da, da to pliva, da su loka. Evo sad smo imali kišne dane. Dakle, može li grad utjecati da se to bolje uradi, da se bolje nadzor na tim radovima uradi? Pa naime, kako vam stvari funkcioniraju? Znači, radovi se dobivaju na osnovu javnog natječaja. Vi između ostaloga imate obvezu i raspisati javni natječaj za nadzor. Na tom javnom natječaju neko dobije posao. I ono što je nama ideja, i primijetili smo da nam je to vrlo ozbiljan problem, što je ideja da grad Mostar stavi takozvani super nadzor, odnosno da mi unutar grada počnemo kontrolirati jer su to naše investicije. Grad je investitor tu jako mu je važno da zaštiti svoju investiciju. E, sustav javnih nabav i propisa u ovoj državi je takav koji to u ovom momentu onemogućava, odnosno nije uobičajena praksa. Međutim, kako ste rekli, niko od nas nije slijep u gradskoj upravi da vidimo da neke stvari ne idu kako da, treba. Da, mislim, ono, vidimo šaht ne funkcionira, i mislim, i mene koji tebe to živcira. Apsolutno. Apsolutno, ali evo, tu pravo sam rekao šta je način da doskočimo o tom problemu. E, mi smo čak s jednom domaćom tvrtkom tu razgovarali da ćemo i svi uzorci materijala koji se koriste u rekonstrukciji infrastrukture i će redovito na ispitivanje, na kontrole, recimo do sad to nije bila praksa. I kako stvari funkcioniraju, vi znate da sam ja najavljivao početak radova recimo na Dvoran ili Jakovljevića u centru 2. To je već mislim već dva mjeseca sad ima da smo uveli izvođača, odnosno izabrali izvođača koji bi trebalo to raditi, financije imamo, projekat je gotov, obore nam je natječaj na nadzoru. Oboren je na način da je to projekat skoro 2 milijuna maraka vrijednosti, ponuđena cijena za nadzor je bila 1000 i pol maraka. Mislim i, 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 i je jasno da tu nešto nije u redu i onda imate žalbu treće plasiranog na drugo plasiranog, valjda u ideji da će se ovaj prvo plasirani svakako povući jer niko neće dvije godine za tišću i pomaraka raditi nadzor na objektu gdje vam treba četiri, pet inženjera svakodnevno biti. To su, nažalost, anomalije zakona javnim nabavkama, ali evo, mi stvarno pokušavamo unutar gradske uprave naći modele kako doskočiti tome jer je dvorana trebala prije dva mjeseca biti od početa gradnja. E, sad u ovom momentu je neizvjesno hoćemo li mi čekati sad rješenje ureda za žalbu mjesec, dana, dva ili kako će sve to skupa ići. Tako da ima izvjesnih problema i to je ono što sam spominjao. Javna uprava je izuzetno zahtjevna, zakoni su jako zahtjevni. Ne mislim naravno da ih ne treba poštovati, ali da bi trebali ljudi koji donose te zakone malo sjesti i vidjeti da ipak budu protočniji, da budu logičniji i da sve skupa malo brže i jednostavnije funkcionira to definitivno. Imaš malo o rekonstrukciji ovih ulica dakle kad otprilike možemo očekivati evo ja ne znam da se avenija završi avenija glavna prometnica grada mostara tu imamo parako ovako interesantnih stvari koje možda ja imam osobno potrebu iskomunicirati sa građanima a to je da je to ulica koju, ja reći, možda nemoguće zatvoriti ovaj čas u Mostaru, pa da vi imate jedno gradilište koje je od do zatvoreno i da se punim tempom radi. Vidjeli ste da skačemo s jedne prometne trake na drugu prometnu traku, pa zatvaramo jedan dio. Sve to iz nužde da ipak koliko toliko promet u gradu funkcionira, jer na Aveni imate 4-5 škola, imate vrlo bitnih institucija i nemoguće je kao takvu kompletno zatvoriti. Tu sam ja razgovarao sa izvođačem Radova i molio ga da ipak malo improvizira, čisto da ne bi sad grad stao sljedećih par mjeseci kada je ta prometnica u pitanju, jer ne možemo sebi to priuštiti. S druge strane, Mostar, nažalost, nema uredan katastar podzemnih instalacija. Vi kad otvorite asfalt na aveni, vi nemate pojma na šta ćete naići dole i šta će trebati da to rekonstruirate. Tako da to predstavlja dodatni izazov. Krenemo, negdje, napravimo da ćemo to u sljedećih mjesec dana završiti. Međutim, to ne bude mjesec, već bude dva mjeseca, jer trebate mijenjati nekakve velike ventile koje ne možete kupiti u dućanu, već ih morate naručiti i onda sve to produži radove. Tako dakle, da ima puno nekakvih objektivnih okolnosti zašto se ovo razlači. Međutim, ipak taj nekakav tempo je tu ide, glavna je prometnica, sve ovo drugo ćemo ipak nekako lakše. Avenu ćemo progurati. Trenutno kako stvari stoje, do spajalice bi trebali negdje krajem prvog mjeseca doći, jer je sad ova dionica sve su manje i manje zahtjevne. Najveći problem je bio upravo ovaj kod zvijezdara, jer tu imamo najviše instalacija. Um, nadam se da nam neće vrijeme malo pomrsiti račune jer radimo je u zimskom periodu kad vi ne možete predvidjeti, sjećate se zadnjih mjesec dana, skoro mjesec dana je kiša padala. Kasnimo sa asfaltiranjem ovu, ove dionice od hotela Mostar do Staklene banke, bukvalno mjesec dana zato što se to nije prosušlo i ne možete staviti asfalt, a sve je bilo završeno. mi se upravo danas da je... Jeste. Je, Prolazim onda non-stop, sad ne znam točno koji je dan otvoreno, ali danas sam primijetio da je. Danas, danas da je otvoreno. Je. Danas je otvoreno. Kasnimo i tu s radovima od mjesec dana, ali bukvalno zbog klimatskih razloga. Sa par puta smo krenuli, idemo asfaltirati, onda nas dočeka kiša, onda nije dobro asfaltirati na mokru podlugu jer onda to ne bi bilo kako treba urađeno. I sve to skupa malo oduži i tamo smo imali isto isto jedan moment gdje se vodovod uključio u sred radova i htio promijeniti vodovodnu mrežu, tako da je, što ima naravno smisla, ali evo i to je nešto što je bilo možda u, to, u jednom momentu nepredviđeno kad smo mi davali rokove. Ali sve u svemu ide, to je par osnovnih prometnica u gradu Mostaru, mislim kad njih i kvalitetno i dobro uradimo, da ćemo biti zadovoljni i da ćemo vrlo brzo zaboraviti ove neugodnosti koje smo imali zadnjih par mjeseci, a biti sretni da je to ipak urađeno kako spada ono što je dobro u cijeloj priči vi znate da mi imamo velike gubitke kad su u pitanju vodovodna instalacija i ostalo ovim velikim rekonstrukcijama tih velikih ulica gdje idu i glavni vodovi smo dobili dodatno na smanjenju um, tih gubitaka u vodovodnoj mreži, tako da imamo ono win-win situaciju da se neke cijevi mijenjaju koje su zastarile, ventili stari gdje smo puštali, baš na aveni na jednom križanju smo imali e, bukvalno jednu, jednu, malu rijeku koja je tekla iz ins, instalacije za koju niko nije znao, tako da evo, ide to sporo, možda malo nekad i traljavo izgleda i ljudi nekad izgube živce, međutim, to je tako, ja bih volio da sam zatekao grad koji je popeglan, da su sve ulice u redu. Ne znam da će ikad iko zateći takav ovaj grad, bilo koji u Bosni i Hercegovini, svi da. imaju te probleme. Ok, važno je da se radi. Ono što je za stanovnike grada Mostara možda i najvažnije pitanje, ako je i dalje nerešeno, je komunalna djelatnost. U redu nismo zatrpani smećem, Bog hvala na tome, međutim problem i dalje tu postoji. Dakle, što tu možemo očekivati? Pa evo, kratko je, to je možda najzahtjevniji i najveći problem i, i gorući problem grada Mostara, to je deponija. E, jako puno sam ja zadnjih godinu dana komunicirao kad je deponija u pitanju, manje više se zna nekakav stav u kom smjeru idemo. Imamo petogodišnji plan prilagodbe, imamo banku koja nas prati u toj cijeloj pričovi, danas smo potpisali mandatni sporazum s bankom koja će nas pratiti u Sanaciji, Deponiji, Uborak, Budževcij. Ono što nama predstavlja sad stvarno ogroman izazov, a to je vrijeme koje je silnih ovih godina potrošeno, e, negdje krajem veljače bi trebala deponija biti puna, odnosno kapacitet njen je dosegnut. Ono što mi sad ubrzano pokušavamo, a to je jedno rezervno deponijsko polje otvoriti, tako da premostimo taj period od pet godina do nekog konačnog rješenja kad je pitanju smeće u gradu Mostaru. E, dogradnja sortirnice na način da puno više, sad trenutno odvajamo negdje 2% sekundarne sirovine, što je nedopustivo. Radimo na, na tom da to povećamo na minimalno 25%, to bi samim time smanjilo količinu deponiranog otpada na toj novoj plohi, koja bi onda trebala izdržati ih par godina. Tako dakle, da je, ajmo reći, znamo točno što treba napraviti, ono što trenutno jest problem i veliki izazov na deponi, to, to je vrijeme. Vrijeme vi danas da počnete raditi novo deponijsko polje, vama treba četiri do šest mjeseci da se to izgradi, mi nažalost to nemamo. Tražimo alternativno rješenje kako kupiti još to malo nešto vremena, ovaj, ali evo, mislim da, da smo i, i tu negdje na pomolu nekog rješenja. Um, nadam se da će biti dobro, moram priznati da me tog problema najviše je strah pod navodnicima. Da, o, evo, ovako sudeći prema ovim tvojim riječima, mi smo opet znači, u opasnosti, u veljači, u ožujku da nam se grad zatrpa. Definitivno, postoji ta opasnost, ne treba lagati ljudima, znači tamo je im propušteno vrijeme, imali smo i nekih malo nesporazuma i sa udrugama koje su se pojavljivale. tu se nam je to nekako malo izvuklo vrijeme, ne kažem sad da su oni isključivo krivi, međutim, uh, tu smo gdje jesmo, pokušat ćemo napraviti, napraviti neko rješenje. Imam nekakvu ideju, razgovaraju sa strukom kako je moguće doskočiti tom problemu, radimo na tom. Vidjeli ste da su komunalna poduzeća koja se bave prikupljanjem otpada u gradu u Mostaru, trenutno dobili nove uprave, radimo spajanje, uh, ajmo reći sva tri komunalna poduzeća, ne postoje tri, dva su u stvari, ovo jedno koje je formirano 2012. sa istom idejom da se spoji u jedno komunalno, uh, Komos se u stečaju, imamo jasan stečajni plan od stečajnog upravitelja koji predviđa spajanje sa komunalnim, imamo novog direktora u parkovima koji je već ovih dana agresivno krenuo da promjene čitavu tu paradigmu malo čišćenja grada Mostara i drago mi je da su ljudi to i, i vidjeli. Isto malo snimamo Dubinski tu firmu da vidimo kako najbolje osmisliti sustav prikupljanja u gradu Mostaru i ono što ću ja sad reći i zamoliti građane da nam stvarno daju tu podršku. Znači kako god da mi riješimo deponiju, kako god da riješimo prikupljanje otpada, fazon će biti ono koliko primarno razdvajamo otpad i vrlo brzo ćemo krenuti u gradu Mostaru sa primarnom selekcijom otpada, jer je to jedini način da svi skupa se spasimo iz ovog cirkusa. Znači ovo što danas imamo, da imamo one velike hajfiše, kontenere, uz cestu i da trpamo sve živo u njih, to više neće proći, morat ćemo svi malo možda dati svoj doprinos da imamo čist grad. Pa mislim da naši sugrađani jedva čekaju to, da nikome ovdje nije u cilju da razumiješ, da smo okruženi s nečim, da živimo u deponiji, da nam se grad u to pretvara. Kad se preuzimao dužnost, građani su najviše gledali u tebe upravo zbog komunalije. Znači, to je najvažniji zahtjev bio mi zahtjev. Da, zahtjev od tebe da riješiš. Evo, ide kako ide, ima ta neka dinamika, imamo ta poduzeća. Kakvo je stanje u poduzećima? Evo, malo prije si dijelom ovaj odgovorio, ali malo još da nam produbiš tu temu jer mislim da, da i naše gledatelji i sugrađane da to ponajviše zanima. Pa je ovako, meni se spočitavalo negdje tokom godine zašto ne mijenjam direktore stare i zašto nešto ne radi. Da, bila je jedna struja mišljenja koja je govorila da ti to treba biti prvi potez. Čim si sutra dan izabran za gradonačelnika, sutra dan mijenjaš uprave komunalnih poduzeća. Da, to bi vrlo vjerojatno bilo u gradu nekom drugom koji se ne zove Mostar. Mostaru je to bilo nemoguće napraviti, a upravo u onom kontekstu u kojem sam govorio. Vi kad dođete nakon osam godina na čelo grada koji je imao u svoju priču, kroz povijest kako je imao, i još uvijek vučemo tu nekakvu lošu vibru iz tih ratnih godina i svega, trebalo je prvo napraviti i izgraditi jedno povjerenje da ljudi shvate da ste dobronamjerni, da želite raditi na dobrobit građana. To je trajalo koliko je trajalo. U jednom momentu sam ja procijenio da je sad vrijeme da krenemo u razgovore oko izmjene uprava, i svega ostaloga mostar je specifičan grad ovo nije m, jedan pa hajde, evo, ne znam da ne poredim ga ali jedan normalan grad u kojem vi kad dođete kao gradonačelnik napravite izmjenu sistematizacije napravite izmjenu uprava javnih poduzeća i krenete jednim restartom novim ovo trebate sve pripremiti, napraviti preduvjete da to sve skupa i prođe dobro. Mislim da smo napravili dobar potes na način da smo ipak dali neko vrijeme da se stvori jedna dobra klima u gradskom vijeću, u gradskoj upravi, da ljudi shvate šta hoćete i da onda krenemo. E, uspjeli smo evo dobar dio posla završiti. Novi direktori dijelom su ostali neki stari, isto ima svoj razlog zašto je to tako. E, već su krenuli s nekim aktivnostima i mislim da je bilo puno mudrije sačekati pa napraviti to kako spada nego populistički doći izmijenjati nove uprave i onda očekivati od njih nemoguće ovo što ste pitali u tom kontekstu to je ta poduzeća su godinama radila tako kako su radila vi imate sad trenutno komunalna poduzeća koja imaju nešto od opreme e, mislim da ćemo u onom momentu kad spojimo to u jednu cjelinu dobiti pristojno, neću reći dobro, ali pristojno komunalno poduzeće. Oni koji prate ovaj proračun koji radimo za dvije tisuće dvadeset vidjet će da smo dosta novca stavili na poziciju pomoć subvencije kako god da ćete to nazvati javnim poduzećima jer moramo im pomoći. Izmijeniti samouprave nije bilo rješenje, jer da dovedete najvećih stručnjaka za komunalu, ovaj čas u Mostarska poduzeća koja su ogoljena, koja su zadnjih godina pa, ajde, mogu reći, slobodno i devastirana u svakakvom smislu i tehnološkom i kadrovskom i ostalom, treba im jedna izvjesna pomoć. Grad je tu s obzirom da je vlasnik i osnivač tih poduzeća ima čak i obvezu da, da stane iza njih, da im probalja jednu financijsku inekciju, da ih stavi na noge kako bi oni mogli pružiti uslugu koju, koju, koju moraju pružiti na koncu konca zbog tog i postoje. Tako da ja sam siguran da ćemo u sljedećih par mjeseci vidjeti jedan novi koncept rada, novih uprava. Ja osobno svakodnevno sam u kontaktu s novim direktorima, malo razmijenjujemo mišljenja i objašnjavam im šta se očekuje od njih. Vidim da su jako angažirani, jako motivirani za raditi, pokazati nekakav rezultat. Međutim, ono kako sam rekao, treba im malo pomoći jer sami to neće uspjeti. Samo još jedan detalj me zanima oko stanovnika Mostara koji žive u neposrednoj blizini deponije. Imao sastanke s njima kako si doživio te ljude, njihove zahtjeve? Ma razumijem ih potpuno, znači apsolutno ništa protiv tih ljudi, da pače imali smo jako ugodne sastanke, imali smo jako konstruktivne sastanke. Ne treba baš strašno pametan biti, treba otići na deponiju, vidjeti kako to se skupa gore izgleda, vidjeti da su kuće niti sto metara daleko od od deponije, sad se tu pojavi priča, jesu li to legalne ili legalne kuće, više to nije ni važno. Brav, bravo, ljudi žive. Ma bravo. Tu, da, ljudi tu žive i treba naći nekakvo dobro rješenje. Sad, nekako, moj stav je generalno, ako se deponijom upravlja na adekvatan način, da to i neće biti tako veliki problem. Mi imamo nešto što se zove ekološka taksa, to je pet maraka po toni otpada koja se prikuplja i taj novac se namjenski troši u tom dijelu grada koji, ajmo reći, možda je najviše oštećen činjenicom da je deponija na tom mjestu. E, ovih godina to nije funkcioniralo jer komunalna poduzeća nisu plaćala tu taksu, tako da oni nisu... Vi imate situaciju da imate deponiju s pretkuća, onda imate i najlošije ulice do te depo, deponije, nemate rasvijetu, kad su ozbiljnije kiše sve pliva. Tako da su, se ti ljudi s pravom bunili. Da se mi razumijemo, ja stvarno nemam Čak u jednom momentu evo je i podržavam to, međutim ono što je možda mene u jednom momentu razočaralo da oni nisu baš vidjeli um, da su nama iskrene namire, da ovdje nema niko, niti namjeru, niti ideju nikog varati, viš da to stvarno shvaćamo kao problem grada Mostara i na koncu konca čitave regije i da smo vrlo ozbiljni u rješavanju tog problema. I dobar dio tih ljudi je i shvatio i tako doživljava na koncu konca i moj angažman u ovom svemu i povlačenje sudske tužbe koju smo imali, ako se sjećate, je bio jedan čin gdje sam ja htio njima pokazati, evo, da nije nam uopće ideja da se tužimo, da se m, razgovaramo i pregovaramo koji je u pravu, koji nije u pravu, ljudi imamo problem, hajmo zajedno na istu stranu i dajte da se angažiramo, nemamo puno vremena za nekako natezanje ko će, ko će kome šta dokazati tu, već dajte da radimo konkretne poteze, imamo plan prilagodbe, trebamo naći sredstva i uključiti se svi zajedno da riješimo to. Bila je najava a, da ćemo imati u gradu komunalne redare. Neki ljudi su činim se bili zaposleni na ta mjesta. Šta na kraju je s tim bilo? Imamo četiri, četiri komunalna redara trenutno i mislim da je, da je ili je natječaj u teku ili je završen, vjerujte me, toliko posla ja više ne mogu sa svaki detalj u gradskoj upravi pohvatati, međutim ide to sve i nekakvim svojim automatizmom. Ideja je da grad Mostar malo ozbiljniju, ozbiljnije komunalne redare mora imati kad je u pitanju broje. Naime, grad Mostar je dosta veliki, sa četiri komunalne redara vi ne možete baš nešto puno napraviti. Ali oni su već dali svoj rezultat, ako se sjetite, ovo ljeto imali smo problema oko ovih uzurpacija javne površine sa raznim terasama, kafićima i svime ostalom. Oni su bili na terenu prisutni. Da li mogu bolje? Sigurno da uvijek mogu bolje, ali mislim da je ključ će biti u broju tih redara. Ja bih osobno bio sretan da malte ne u svakom kvartu imamo redara koji će upozoravati na nekakve nepravilnosti nismo ni mi građani baš cvječke. Nako, skloni smo i kauč prvi izbaciti ispred iz kuće i skloni smo ne pomesti lišće ispred svog dvorišta. Tako imamo im i mi svojih grijeha, međutim, evo, redari su upravo tu da upozore na tako nešto, a ukoliko ne ide upozorenje i ostalo, onda postoje inspekcije koje imaju i malo drugačije ovlasti od redara da, da, ovaj, krenu možda i s nekim kažnjavanjem neki ljudi koji možda ne razumiju da e, imaju i obaveze kad žive u jednom gradu i da ponašanje u jednoj zajednici mora biti adekvatno ako ne mogu drugačije shvatiti onda će se morati kažnjavati kultura življenja da. E, niz je tema pred nama e, idemo prolaziti kroz njih mogli bismo samo ovoj komunalci sada mi je ono pet pitanja mi je još tu, ali ne, ne smijem više moram s na druge Sjubo teme ići Imamo zračnu luku Mostar. Neki dan bila je puna. Dugo vremena bila je prazna. Neki dan je bila puna. Što da radimo sa zračnom lukom? Je li ona previše da joj je samo grad Mostar vlasnik? Ima li smisla dijeliti vlasništvo sa županijom, sa dvije, tri županije? Kako to učiniti da ona bude zapravo stalno puna? Pa, dobro, ovako sreća je da imamo zračnu luku kao prvo e, ako će dijeljenje sa županijom prouzročiti i financiranje od strane županije onda to ima smisla mislim da nije, nije toliko ni bitno ko je vlasnik jer grad mostar je većinski vlasnik zračne luke mostar e, ja osobno sam zajedno sa direktorom zračne luke stvarno smo se bavili tim problemom i iznalazili različite koncepte šta napraviti, kako pokrenuti zračnu luku Mostar, jer vidite da u regiji sve te zračne luke nekako i funkcioniraju. Tuzla je krenula dosta dobro, Banja Luka je krenula, Sarajevo da ne pričam, to je glavni aerodrom države, on po defaultu radi. Malo smo analizirali niški koncept, zadar, kako je funkcionirao i obavili smo par ozbiljnih razgovora sa, sa tim provajderima koji rade aviokompanijama, i konačno imamo jedan stav, odnosno, jedan smjer u kojem treba zračna luka ići. Ono što nama trenutno predstavlja jednu nepoznanicu i, i moguće rizike oko pokretanja zračne luke MOSTAR, to je ovaj covid Naime, stvari su vrlo jednostavne. Zračna luka Mostar ima još uvijek, ali u trenutno smo fazi rješavanja par tehničkih detalja, to je procedure slijetanja. U zračnu luku MOSTAR su još uvijek stare vojne procedure i predstavljaju priličan izazov aviokompanijama u smislu sigurnosti slijetanja i ostaloga. Drugi problem je ta priča oko vatrogasne službe u, na aerodromu. Mi to pokušavamo doskočiti da dižemo profesionalnu postrojbu gradsku na nivo brigade, to bi riješilo taj problem. I još par tehničkih detalja, to su ona svjetla za noćno slijetanje na aerodromu i ostalo, to je primjer rad investicija od nekih 200.000 maraka da skinemo i taj problem. Naime, šta je ideja? Da dovedemo zračnu luku Mostar u jedno tehnički ispravno stanje i da prođemo sve te e, sigurnosne standarde koje vam propisuje Evropska agencija za kontrolu zračnog prometa. To ćemo uspjeti sigurno do negdje dajmo reći trećeg mjeseca ove godine u vrlo ozbiljnim smo pregovorima sa par niskobudžetnih kompanija odmah moram reći da nije to Ryanair, s njima smo razgovarali oni do 2023. neće uvoditi nove linije uopće u svijetu jer im fali zrakoplova tako da ne ide u širenje e, vidjeli ste kroz medije najavu e, Eurowings mislim da je ovih dana se nekakvi tekstovi su se pojavili na portalima, s njima smo stvarno ozbiljno u razgovorima i ta linija nam je sigurna Düsseldorf Mostar ona je čak i ove godine bila u planu, međutim, bukvalno zbog covida i loše popunjenosti je se otkazala. Nadalje, razgovaramo sa Vizerom, jednom mađarskom kompanijom koja je jako prisutna i mislim da su lideri svjetski lideri na tržištu jako su zainteresirani za zračnu luku Mostar vide ogroman potencijal kad je u pitanju vjerski turizam razgovarali smo u par destinacija, možda evo iz pristojnosti ne bi sad iznosio detalje, nama slijedi jedan vrlo ozbiljan razgovor sa upravom vizera da vidimo što mi kao grad trebamo napraviti, što oni kao kompanija, da bi se konačno počelo letiti iz Mostara. Tako da... Cijela priča je realna, moguće je pokrenuti Mostarsku zračnu luku, da je izazov, jest da postoje izvjesni rizici zbog covida postoje, Vidjeli ste ovih dana da smo potpisali jedan sporazum sa Županijom. E, Biće na sljedećoj sjednici gradskog vijeća pa ću ga podrobno objasniti o čemu se radi. E, dio tog novca ćemo koristiti sigurno u, u pokretanju zračne luke Mostar. I ja se nadam, evo, ako ne bude nekakvih nepredviđenih situacija, da ćemo ipak ovo ljeto imati nekakav prozor u svijet, da ćemo leti negdje. Zračna luka je jedna od onih stvari koje grad, odnosno bilo koja uh, razina vlasti bilo gdje na svijetu može učiniti pada onda se temeljem tog pomalo i podiže standard stanovništva stanovništva tog nekakvog recimo kraja ja znam da je pogrešno očekivati od bilo koje vlasti da narodu otvara fabrike kako se to voli reći u nekim našim javnostima u Bosni i Hercegovini međutim što može grad Mostar učiniti za nekakvo privlačenje nekih investitora, investicija. Recimo, to je jedna tema koja je skroz spala u neki deseti plan u ovih zadnjih, recimo, deseta godina. Nije bilo nikakvog ni spomena. Grad nešto čini i potiče neko gospodarstvo, gospodarstvo. Evo sad je došlo vrijeme da se možda i te stvari pomalo mijenjaju. Pa evo, što može eventualno grad učiniti na tom planu? Pa, gledajte, evo kratko još što se tiče zračne luke Mostar, znači ogroman je potencijal ako pokrenemo zračnu luku mostar za očekivati je negdje po našim izračunima koje smo radili zajedno sa ljudima koji su te struke i koji se bave i znaju o čemu pričaju ako pokrenemo zračnu luku mostar nas će to koštati negdje prilike između milijun i milijun pomaraka. za očekivati je prihoda direktnog kojeg ćemo imati zbog te činjenice negdje oko 5 milijuna maraka Uh, s obzirom da smo i rekli da je vjerski turizam trenutno u fokusu Međugorje i ostalo, to će biti dobrim dijelom županijski prihod, neće biti direktna korist grada Mostara, međutim imamo i mi svoj taj turistički potencijal u gradu i ako budemo znali to iskoristiti, bit će prihod i grada Mostara. Uh, da li treba pokrenuti zračnu luku? Znači, apsolutno da, to je generator razvoja čitave regije, to ne treba puno pameti, pogledajte Tuzlu šta su uspjeli sa pokretanjem zračne luke, tako da uh, s Mostarom će se isto odesiti i u kontekstu razvoja i otvaranja novih radnih mjesta. Znači vi danas sa bilo kojom ozbiljnom kompanijom kad razgovarate i nudite im nešto u Mostaru, jedno od prvih pitanja je imate li zračnu luku, kakve su veze. To je to. Što se tiče šta radi grad Mostar konkretno u privlačanju investicija... Šta može uraditi? Možda je evo u ovoj može. fazi ni ne radi ništa zbog svih ostalih stvari koje su na dnevnom redu, ne može se ja razumijem, ne može se sada sto stvari uzeti, otvoriti front na sto strana. Ali evo, i što radi, ako radi, ali što može raditi još u sljedećoj godini, za dvije godine? Pa što je najgore, mi jesmo otvorili sve fronte. U jednom momentu kad smo analizirali šta su prioriteti, Grada Mostara, bukvalno su sve prioriteti. Nemamo luksus da ove godine radimo zračnu luku lugu pa do godine deponio i ne znam sljedeću godinu nešto iza. Sve je otvoreno, utoliko nam je jako teško ova godina bila jer su svi problemi na stolu i u jednom momentu sve vozimo paralelo. E, šta radi konkretno grad Mostar? Gledajte, jako velike aktivnosti imamo kad su u pitanju privlačenja investicija, znači bukvalno pišemo na milione adresa, koristimo svaku moguću kontakt što s domaćim poduzetnicima, imamo vrlo živ, žive razgovore sa domaćim firmama koje imaju kontakte prema vanjskim poduzetnicima koji traže mogućnost investiranja od komore svih mogućih udruga, nevladnih organizacija, svega. Ono što konkretno grad trenutno radi i veselimo se ako prođe, a ja nadam se da hoće, to je zakon na federalnoj razini uh, o građevinskom zemljištu. To će nama jako relaksirati priču, a evo da za naše gledatelje bude jasnije o čemu se radi. Vi u Mostaru imate trenutno dvije, a ih eh, više, ali evo dvije velike industrijske zone koje, za koje smatramo da imaju ogroman potencijal, to su Gajevi i Miljkovići. E, objektivno trenutno imamo problem imovinski u Miljkovićima. Vi sada vam dođe, ne znam kakav investitor, i da je jako zainteresiran da ulaže u Mostar, mi kao gradska uprava nismo trenutno spremni mu ponuditi bilo šta gore, jer nismo napravili one prethodne korake. I trenutno Jako radimo na tom, ubrzano radimo i vrlo brzo ćemo doći i izmjene regulacijskih planova i prostornog plana. Sve se radi da se te dvije zone stave u punom kapacitetu u funkciju da vi sutra imate tablo, kad investitor dođe i kaže evo ja sam zainteresiran na tom i to mjesto raditi svoj biznis da vi u bukvalno u sljedeći par dana i pokrenete se procedure da se to i desi. Tako da radi se puno na to. Uh, otvaramo priču oko sjevernog logora Gore. Uh, skoro 800 tisuća kvadrata zemlje gdje je grad vlasnik jedan kroz jedan, tako da su nam te imovinske procedure puno jednostavnije. E, otvaramo južnu zonu rodož dole, ako ste pratili sjednice ovih dana smo čak mijenjali e, točka ste izmjene prostornog plana kako bi investitorima omogućili da odmah počnu sa svojim investicijama, da ne čekaju izmjenu prostornog plana koja će moguće trajati dvije godine. Tako da puno aktivnosti trenutno u gradu su e, upravo usmjerene na pravljenju klime, jako ja, puno razgovaramo sa općinama koje su nam u okruženju, čak i u daljem okruženju, gledamo njihove modele, kako su privukli investitore, uzimamo njihove odluke, gledamo šta je prilagodivo za Mostar, šta se može iskoristiti od toga, radimo na tom, tako da već danas, ajmo reći, imamo puno bolju klimu i lakšu mogućnost za pokretanje biznisa u gradu Mostaru nego što je to bilo. Ono što ja, recimo, imam kao neko razmišljanje e, i mislim da, da, da smo do sad možda imali nekako krivi stav. E, grad Mostar ne treba gledati samo kao grad Mostar. Mi imamo strašni turistički potencijal i IT sektor je nevjerojatno jak. E, ta činjenica me veseli jer ja osobno kako sam iz neke druge branže nisam ni znao koliko imamo ozbiljne IT firme u gradu Mostaru. E, Mostar bi trebalo gledati malo kao regiju čitavu. Vi ćete sutra imati takvu prometnu povezanost s Gradom Mostarom da ćete do industrijskih zona koje su već u funkciji, počeo od Ljubuškoga, Čitluka, Širokog brijega, pa Evo Gajevi, pa ako treba i do Jablanice. Od momenta kad prođe autoput, to vam, to vam je sve na pola sata od Grada Mostar. Ja osobno razmišljam da će Grad Mostar sobrižati na svoj kapacitet stanovništva i kapacitet, odnosno kapacitet radne snage koji ima e, dobrim dijelom biti upravo taj pul koji će pokriti to. Jer vi danas kad jednu ozbiljnu tvornicu radite, ne pocijenjuju sad nikoga, od Ljubuškog do Posušja, Čitluka ili bilo kojeg draga Jablanice, e, ozbiljni investitori, ozbiljne firme imaju problem radne snage. Ona u Mostaru kao takva postoji. S obzirom na, na prometnu povezanost koja će u sljedeće dvije, tri godine biti značajno unapređena, a to je dolazak autoputa u južni dio grada Mostara, južna zaobilaznica koja je za dvije godine isto tako gotova, ćemo dobiti mogućnost da vi, vi iz grada Mostara do pet, šest ozbiljnih industrijskih zona dolazite za 20 minuta. Tako da, mislim da nas čeka ipak jedna svjetla budućnost, međutim moramo se malo otvoriti, to je nešto što ja možda u zadnjih par mjeseci radim, a to je intenzivno razgovori i pokušaj upravo ovakve percepcije nametanja i drugim načelnicima i gradonačelnicima gradova u okruženju da moramo zajedno raditi i da ovo posmatramo kao regiju Hercegovinu, a ne sad da Mosta radi neku svoju priču, Jablanica svoju, Konjic svoju, Široki svoju i tako da. Da ne bude svaka dlaka svoju politiku vodi. Ovaj, kakav nam je proračun za sljedeću godinu? Uh, bit ću malo indiskretan. Prije nekoliko večeri smo se sreli ovako smo stali malo porazgovarali, pa se onda kazao, ove godine se skoro ništa nije vidjelo što smo radili, ali zato će se u sljedećoj vidjeti puno toga. Da. Pa tu je ta administracija, vi se sjećate da sam ja najavljivao prošle godine da ćemo otvoriti masu radova. Jesmo, napravilo se toga, dosta infrastrukturnih radovi su pokrenuti, međutim ne u onom kapacitetu u kojem je meni želja bila. Naime, o čemu se radi? Sve ove procedure koje sam malo spominjao, javna nabavka, cijela ta administrativna zavrzlama da dođete do jednog projekta kada ga počnete implementirati, Traje neko vrijeme. Sad kad uzmete analizu šta se do sad dešavala, šta je novo u gradu Mostaru, mi smo uspjeli uh, onu godinu dana od zamišljenog projekta pa do iznalaženja financija, do rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, do javnih nabavki i svega ostaloga, smanjiti na šest mjeseci. I mislim da je to dobro u ovoj prvoj godini mandata. Target nam je negdje da na tri mjeseca to smanjimo. Nije nerealno, ali to stvarno zahtjeva jedan dodatni napor gradske uprave da sve te papire i svu tu administraciju jako ubrzamo. E, već ove godine ćemo imati situaciju da sredstva koja su planirana za 2022. budu u 2022. implementirana. Ovi dana će biti proračun grada Mostara na sjednici, pa ćete vidjeti da opet značajan dio sredstava prenosimo iz 2021. u 2022. I upravo je to problem. Međutim, oni će se vidjeti u 2022. Sva nova sredstva koja planiramo će isto tako biti negdje pred kraj 2022. implementirana i ja ću biti osobno sretan kad budemo imali situaciju da, ajmo reći, u prvom mjesecu razgovaramo o nekom od nekom od projekata, a da negdje već u 12. mjesecu kažemo, evo, to je to, napravili smo ga. Ponavljam, to zahtjeva stvarno dodatan napor u gradskoj upravi, to možda i zahtjeva nekakve izmjene zakonskih rješenja kad je u pitanju zakonu o javnim nabavkama, o njemu se isto, kako znate, dosta priča, volio bi da malo pojednostave procedure, jer ovo sad kako izgleda stvarno sami sebi nekad ponapinja. Da, jedan ovaj kolega, novinar, isto kad sam mu rekao da radimo ovaj razgovor, kaže, pitaj gradonačelnika gdje su njihovi projekti. Ok, radi se u gradu, ali to su sve stari projekti. Pita ga gdje su novi projekti. O, to je upravo na ovome tragu o čemu, o čemu malo prije govoriš. Da, znači, pretpostavljam da se referira na ovu priču o Aveni i ostalom. To su projekti koji su započeti čak šta više, mislim, negdje prije 3-4 godine. Ono što je uspjeh bio ove administracije, upravo da očepi i da pokrene te projekte i da ih završi. O tom cijelo vrijeme pričamo. Iza nas će opet ostati nekakvi projekti koje će možda neka druga administracija implementirati. Ono što je meni važno da to bude, da se unutar godine danas to dešava. Naravno ima i ovih velikih kapitalnih projekata, infrastrukturnih i ostalog, koji su takvi sami po sebi da traju više godina. Ono što je dosad rađeno, konkretno recimo Avenija, vi imate 13 milijuna maraka projekata koje su negdje, ja mislim 2018. ako čak ne i ranije, su osigurana sredstva za te projekte, međutim vi morate sve Sva ta prethodna pitanja riješiti, da li će biti, evo počeo u donog ako se sjećate kako je avionija krenula, da li će biti križanje semaforizirano, da li će biti kružni tok, pa smo se tu zapetljali, izgubili mjesec dana dok smo izdefinirali šta će biti na kraju, evo ispalo je spoj kružni tok nekom je on ok, nekom vjerojatno i nije. Međutim upravo ideja je znači da svi ti projekti koji, o kojima Mostar priča svih ovih godina budu za našeg mandata implementirani, a svi novi o kojima bi ja mogao šest dana pričati, stvarno imamo fantastičnih ideja, pogotovo mladih ljudi koji su došli sad u gradsku upravu, koji su nako skloni hodali su po svijetu pa su vidjeli kako to sve skupa treba izgledati, žele implementirati te ideje u Mostaru i, i ja ih apsolutno podržavam ono što je, a pričali smo mislim na tu temu, što ćemo morati napraviti, a to je malo promijeniti paradigmu funkcioniranja grada. Do sad ste imali da se budžet planira, on je, evo kako ste me pitali, bit će negdje između 45 i 47 milijuna maraka, na sjednici će biti 29, pa ćemo da točno znati tamo, ovisno malo o amazmanima, ko će šta još tražiti. E, prikupljena sredstva dobrim dijelom se potroše na nekakve obaveze koje ste vi odranije preuzeli. Od kulture, socijale, svega što se nalazi u budžetu grada mostara infrastrukturni projekti ono što možda najviše naše građane zanima šta ćemo raditi kada će se pravi dvorana i ostalo su planirani od prikupljenih sredstava od potopljenog zemljišta i od rente to su, nisu mali novci ali nedostatni za neke ozbiljne projekte grada mostara ja upravo zadnjih mjeseci komuniciran sa i sa vječnicima i sa svima u gradskoj upravi da probamo promijeniti malo paradigmu, a to je da grad malo hrabrije ide u zaduživanje, zaduživanje za projekte koji su održivi, koji imaju smisla i još ako se samo financiraju, onda je to win-win situacija. E, zašto? Zato što sam primijetio da dobrim dijelom nam izgradnja ide u nekim etapama, skupimo sto tisuća maraka od potopljenog, pa onda uložimo, uložimo neki projekt. Pa onda radimo taj projekt s godinama, radimo čak oni koji su ga počeli zaboraviti više uopće šta je bila ideja. Sad sam ja u situaciji tako da razmišljam da se financiramo na način kao što čitav svijet funkcionira a to je da se zadužimo da li u nekakvim bankama komercijalnim ili bilo kakvim drugim sad više ni nebitno da se projekat kao takav napravi da građanima na korištenje a da mi onda u nekakvom sljedećem periodu odplaćujemo to da li iz prihoda tog projekta ovisno o čemu se radi da li od, od novca koji uprihodujemo kroz budžet grada mostara ali ono što je poanta da znači ozbiljnije kapitalne projekte idemo na sasvim drugi način funkcionirati onda će se to brže i bolje vidjeti tu primjer, radi je gradska dvorana tu vam je ne znam bazen koji se ovih dana spominje iluminacija svih mostova u gradu mostaru mislim da je poseban između ostalog po mostovima lijepo bi bilo da imamo sve mostove osvijetljene ne samo stari most da će jednu dodatnu sliku i dimenziju urbane sredine gradu mostaru razmišljamo o iluminaciji svih povijesnih objekata od austrugarskih starih vila Uh, vjerski objekti si, su, vidio se da su već dobrim dijelom nako samo inicijativno osvijetljeni. To lijepo izgleda, Saborna crkva je prelijepa mm -hmm. po noći. Um, u razgovorima s Britanskom ambasadom smo uspjeli dogovoriti da implementiramo u sljedeće tri godine tri miliona funti za projekte koji su drživi, integracijske projekte. Tu mogu evo najaviti da vrlo brzo krećemo u rekonstrukciju tri, Trimuše i Partizanskog groblja. Radi se, stvarno se puno radi, Evo, ovdje tako si da... već otvorio si mi nekoliko tema. Za dvoranu i bazen sam svakako mislio pitati. To su ono pitanja koja ljude zanimaju, ovdje ima 25 godina idući, šta je s tim, hoće li to biti, hoće li ikad biti, tako dalje. Dakle, dvorana, bazen i ovo sada što govoriš za Partizansko groblje i Trimušu, to je isto jako, jako važno, to je ono i u simboličkom, i u turističkom, u svakom mogućem smislu je važno za ovaj grad da se to riješi i da se u, dovede u, u određeno stanje, da ga se ne stidimo, ono, da se ne stidimo kao građani kakav nam je taj dio grada. Evo, ajde, ono, idemo dvorana, bazen, partizansko, trimuša <laughs> i još neke stvari ovako koje, A, koje problem. se rade. A možemo još napraviti, još jednu emisiju, da ćemo samo pričati <laughs> o projektima. <laughs> Pa e, ovako, što se tiče dvorane, možda najvećeg i najkapitalnije projekta grada Mostara, e, puno je bilo opcija, vidim čak je i prema van nekako komunicirano. Neće se na toj lokaciji graditi, gradit će se na drugoj, drugi je koncept, drugi je projekat, ovaj je zastario, preskup je, sva šta se pričalo. Mi trenutno gdje stojimo? Da smo poslali projekt koji je 2016. zadnji put revidiran, poslali smo ga na dodatnu reviziju koju plaća centralna banka, centralna svjetska banka. Naime, tehnologija ide jako naprijed. Sva nekakva rješenja iz 2016. su pomalo već zastarila. Ajmo reći da smo mi nekako dali smjernice da bi htjeli dvoranu koja neće biti preskupa, tako da grad može to i u budućnosti održavati. Trenutno se radi revizija tog projekta. Ja se nadam da ćemo u sljedeći mjesec dana imati rezultate te revizije i onda bukvalno s projektom idemo u banku tražimo financiranje. Nisam ja taj koji će donijeti u konačnici odluku za zaduženje grada Mostara u tom iznosu, to će biti gradsko vijeće grada Mostara. Razgovarao sam s vijećnicima da vidim malo njihovo bilo, kako razmišljaju o svemu tom. Dobar dio vijećnika je za nekakvu skromniju dvoranu. Pojavila se priča da li Mostaru treba 5000 gledatelja. Ima tu sad čitava tema je tu. Po jednoj studiji koja je rađena u Austriji, grad Mostar na 100.000 stanovnika, bi trebao imati duranu koja maksimalno ima kapacitet 2.500 gledatelja. Međutim, kontra toj priči je priča da je ipak Mostar regionalno središte. Ako je dvorana manja od 5000 gledatelja, vi ne možete ući u nekakvu kvotu ozbiljnu svjetskih natjecanja ili regionalnih natjecanja. Tako da uvijek ima ono kontra i, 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 i za argumenata, ono gdje trenutno jesmo, znači radi se revizija, vrlo brzo ćemo imati jasnu situaciju, ja ću prema van izaći reći ljudi dvorana će koštati toliko i toliko i tražiti odluku gradskih vijećnika koji su izabrani da vidimo hoćemo li nastaviti taj projekat ili ćemo ići u nekakvu drugu varijantu o to potom. Kad je Bazen u pitanju, Lana namjene kako svima otvorila oči i priču oko bazena, i hvala joj. Stavila ga priču. na dnevni red, jest, lana Pudar, baš je stavila na dnevni je, red tu priču. Je, ok, je. bazen je tu, u pozadini stoji potreba za bazenom, ali nije nikad on isplivao na površinu, evo sad je s njom jest, došao tu. A evo, jesi čestitamo evo i ovim putem, I stvarno ne Bez mogu, mogu je nahvaliti, to je vrh šta je napravila. Uh, I dobro da je nametnula tu temu. Međutim, ono što mene malo smetalo u cijeloj priči, ispalo je kao da Mostar sad nema bazen. Znači, nekako smo skloni svi zaboraviti šta to imamo. Naime, grad Mostar, svi znate, samo treba možda nekako osvijetiti to. Ima bazen olimpijski otvorenog tipa koji je u jednom privatnom vlasništvu. Uh, ima Mostarsku banju, mislim da je ona 12 metarski bazen otprilike Ona je trenutno u kompletnoj rekonstrukciji, znači bit će obnovljeno sve od krova, pločica, tehnike bazenske, čitave infrastrukture, bit će nova. 25 metarski bazen u na sveučilištu, dole Heliodrom ili bivša priča, u koju je sveučilište ovih dana uložilo popriličan novac, sredili su slačionice i sve ostalo. Znači u gradu Mostaru postoje tri objekta koja se koriste u te svrhe. Treba li još dodatno olimpijski bazen? Treba, da se mi razumijemo, treba. Da li je prioritet i na koji način to riješiti? To ćemo sad vidjeti. U proračun je stavljeno 120.000 maraka za izradu projektne dokumentacije. Da vidimo stvarno koliko košta jedan ozbiljno olimpijski bazen u gradu Mostaru nad Kriveni. Umeđu vremenu, ako se sjećate, jedan od vijećnika, mislim da je bio Žuljević ili ne znam ko je izašao, pa je spomenuo moguću rekonstrukciju olimpijskog bazena otvorenog, da li je ideja ko što Dubrovnik ima, ne znam, nadkriveni balonom bazen koji koristi u zimskim periodu tako kako ga koristi nadkriveno, u ljetnom skinu to pa imaju otvoreni bazen, mi negdje sličnu klimu imamo. Sad, ja ne bih volio da budem ja taj koji donosi te odluke, jer to niti mi je struka, niti ja nešto puno o tom znam, ali bih htio malo uključiti javnost da vidimo kako razmišljamo. Znači, nesporno je treba li nam bazena, treba grad Mostar, evo ima tu mladost, moramo ima gdje plivati. Mislim da grad od 100.000 stanovnika zaslužuje jedan ozbiljan bazen i radit ćemo na tom s tim da evo, da li je sad prioritet, sad pa sad samo bazen, s obzirom da smo se dotakli svih ovih problema koje imamo, devet javnih poduzeća i svih devet u prilično ozbiljnim problemima, to ćemo sjest na koncu konca ja imam sreću tu da ipak vječnici donose onu konačnu odluku, tako da ja neću mo morati se puno opravdavati, ali evo, moje mišljenje da trebamo imati bazen kako ćemo doći do toga i u kojem periodu to će biti, evo, možda nekako za razgovor. Partizansko, Trimuša? Što se tiče čitavog toga reala gore, vi znate da je to zapošteno, Rakrana čak i otvara nekakve nacionalne priče i tenzije dva, tri puta godišnje. Uh, mislim da se radi o jednom vrijednom spomeniku i jednom generalno zelenom dijelu grada koji je zaslužio možda drugačiji tretman nego ga trenutno ima. Mi smo napravili jedno idejno rješenje i skomunicirali ga s javnošću sa udrugama koje su jako zainteresirane za Trimušu koje se vrte oko Trimuše svih ovih godina, na koju ljudi entuzijasti koji to održavaju, inače bi ono bilo još gorem stanju, uh, prezentirali taj projekat Britanskoj ambasadi, njima se jako cijela priča svidjela. E, očekujem negdje u trećem mjesecu, krajem trećeg mjeseca da ćemo početi radove gore na čišćenju sanacije. Ukratko o čemu se radi, to će biti dalje trim staza grada Mostara za, za trčanje, jedan zeleni dio gdje će biti određene zone za piknik. E, malo ambiciozno pravimo jedan e, park adrenalinski za odrasle u onom dijelu koji je trenutno najzapušteniji partizanskog groblje ćemo u red pri ga svrsi u turističkom smislu u tom kontekstu smo uključili i austrugarsko groblje koje se nalazi dole u južnom dijelu grada na tom lokalitetu Židovsko groblje ono što je meni ideja da moguće sve potencijale grada Mostara i kulturne i povijesne uključimo u jedan turistički paket jer ne možemo više biti jednodnevno izletničko mjesto. Mi moramo biti turistička destinacija gdje će ljudi doći, ostati 3, 5, 7 dana koliko god i imati dovoljno sadržaja u gradu Mostaru da, da imaju šta raditi tih par dana. I u tom kontekstu od Cimske bazilike koja je isto tako zapuštena, partizanskog groblja, austrougarskog groblja, svih pontifikacija koje se nalaze u krugu Mostara kojih je jako puno, Huma, Fortice, Goranaca, nevjerojatno velik potencijal imamo i tu smo isto napravili jedan korak dalje, pokušavamo i tu brandirati regiju Hercegovine, a ne samo grad Mostara, to je da danas sutra gost stanuje u Mostaru jer ipak mi imamo kapacitete i ugostiteljske i sve druge, i aerodrom i sve ostalo ovaj, a da vi odete u jednoj turi, ne znam, evo, adrenalinskoj, na trbižatu čapljinu, da odete uh, na slapove kravice, što se mene tiče i konjis na rafting i masu tih nekih stvari koje ćemo staviti u jednu ozbiljnu turističku ponudu, otići na svjetske sajmove, prezentirati grad Mostar kao ka jednu vrhunsku turističku destinaciju i to je jedini put, jedini ispravan put i zato um, podržavamo jedan koncept da se turistička zajednica spusti malo i na lokalni nivo, da nije samo županijska jer nekako nam sa te županijske razine slabo prepoznaju ove naše ideje. Bilo bi dobro da smo mi lokalno puno smo operativni, a kontakt i rad zajedno sa drugim lokalnim sredinama nekako nama na toj operativnoj razini puno brže i bolje Još jedna važna tema koju ne možemo nikako zaobići tiče se uh s jedne strane bespravno izgrađenih objekata, a s druge strane neobnovljenih, a u ratu porušenih. Dakle, ja ne znam šta mi je, šta mi je gore od to dvoje. Šta na tom planu možemo očekivati evo, u sljedećoj godini, za dvije, za tri godine? Pa evo konkretno ono što smo mi napravili sad već u ovom momentu, a to je stvarno smo zaustavili legalnu izgradnju dobrim dijelom. Ne kažem da se možda negdje nešto ne potkrije, da negdje neko na periferiji počne nešto raditi što mi ne vidimo. Međutim, moram pohvaliti građane, na koncu konca i vas medije, koji nas stvarno svakodnevno upozoravaju na nekakve nepravilnosti koje se dešavaju, tako da mi možemo reagirati. Iluzorno je očekivati da trenutno dva građevinska inspektora koja je grad Mostar ima pokriju čitav teren grada Mostara i imaju se pod kontrolom. To ne funkcionira. Zato nam je pomoć lokalne zajednice jako važna i ova komunikacija. Uh, građevinske dozvole trenutno koje se izdaju, izdaju se stvarno apsolutno po zakonu, po pravilima struke i tu smo uspjeli napraviti jedan rez. U jednom momentu rekli, ok, šta je bilo? Bilo je, gledat ćemo ispraviti neke anomalije koje su se desile, ali od danas idemo kako treba. I to nas sad za sad dobro ide. Ono što je se pokazalo loše pod navodnicima loše u tom konceptu vidjeli ste da smo dosta objekata u gradu Mostaru zaustavili. Vi nemate sad trenutno nigdje nijedan ozbiljniji objekat koji se gradi na, u ovom području Uže i Jezgre. Naime, kad smo analizirali zašto se to dešava, shvatili smo da Uh, tamo gdje se moglo graditi je manje više izgrađeno. Tamo gdje bi se moglo nešto rekonstruirati, dograđivati, nas koči, koče na stari regulacijski planovi. Čak grad Mostar ima dobrim dijelom regulacijske planove iz 1984. godine. Znači, 40. godina stare. Totalno su zastareli, neupotrebljivi i ništa. Tad smo krenuli, ako se sjećate, s onom odlukom o izradi novog prostornog plana, novih regulacijskih planova i ostaloga. E sad, to je proces koji traje i traja će sigurno ako budemo jako brzo radili i ne budemo nikakvih problema imali trećeg godinu i po dana. Realni je dvi i više. prostorna osnova je trenutno spremljena, ovih dana će biti sastanak savjeta prostornog plana da napravimo ono početno stanje šta imamo. Ponovno da se dogovorimo kako će se slagati i u kojem smjeru će se razvijati grad Mostar u budućnosti. Znači, radite se jednom vrlo zahtjevnom procesu, i nečem što ne smijemo pogriješiti jer se prostorni planovi ne mijenjaju baš tako često. Razmišljali smo kako tu rupu od dvije godine, koliko nam treba do novih prostornih planova i regulacijskih, kako je pokriti, a da ipak dozvolimo jedan dio investicija. Pa jedna od ideja koju sam ovih danas vječnicima komunicirao je da probamo staviti van snage dio tih prostornih planova koji su 40 godina stari, regulacijskih planova koji su 40 godina stari, da, kroz komisiju koju sad imamo novu, to, to su uglavnom, ne uglavnom već sve struka. Ljudi koji su se profilirali, dokazali u svojoj struci arhitekti i građevinski inženjeri koji njih je pet, koji bi trebali nekako zajedno sa, sa zavodom koji vodi proces stvaranja novog prostornog plana, možda točkasto intervenirati u pojedinim dijelovima i ipak omogućiti investicije koje će se napraviti na takav način da će se vrlo jednostavno uklopiti u budući prostorni plan i regulacijske planove. I za moje oduševljenje, odnosno evo i ovim putem im hvala da uopće razumiju priču, vječnici su za da se to i napravi, jer to će i puniti budžet grada Mostara. Ono što je meni ostalo malo nejasno, moramo napraviti dobre mehanizme zaštite da nam se ne bi to, ono kako mi u narodu kažemo, otelo telo iz kontrole, da se ne počne nekakva nekontrolirana izgradnja. Mislim da imamo dovoljno dobru komisiju za davanje stručne ocjene. Gradsko vijeće konačno je tu, 35 ljudi je tu, um, shvatili su na um kakav mjest, misli ako uz jedan pošteni, fini rad i uz komunikaciju prema vani, da možemo to držati pod kontrolom, da pokrenemo investicije, jer trenutno imamo, po mom saznanju, pet vrlo ozbiljnih objekata koji će se i ovako i onako raditi za dvije godine, jer su planirani tako u prostornom planu. Međutim, ovaj čas se ne rade čisto iz tehničkih razloga. Stari je prostorni plan, komisija ne može reagirati jer postoji prostorni plan, ona je samo tamo gdje nema regulacijski pardon stalno vam miješano ovo pa da se ne bi zbunili znači tamo gdje nema regulacijskog plana oni mogu reagirati ideja je da tamo gdje je star i prevaziđen regulacijski plan da, da dozvolimo komisiji za te točkaste intervencije ali da ih bukvalno iskomuniciramo malo te ne da radimo uvijek jednu mini javnu raspravu u tom kontekstu je ne znam razvitak ovih dana se vidim i on pojavio u medijima zgrada projektanta i sad mogu bi nabrojati 5, 6 tih kapitalnih investicija. Bitne su da očepimo te radovi jer nam trebaju investicije u gradu. Bez toga grad ne može živjeti to puni proračun grada. Tako da evo, mislim da ćemo tu, tu priču početi negdje već sad s početka godine. Toliko tema još ima, međutim idemo završiti sa pozitivnom pričom. Pored svega ovoga, ostari i dalje relativno pored svih ovih problema o kojima smo govorili, a uopće se nismo ni dotaknuli ovog političkog aspekta, niti ćemo. E, I dalje je ovo jedan vrlo ugodan grad za život. Evo sad upravo ovih dana imamo prekrasnu manifestaciju, advent u Mostaru. E, imali smo ljeto, sjesenas, imali smo ove festival, pa je tu Mostar Summerfest. Pa te, ta neka javna kulturna događanja redovito nailaze na sjajan prijem među građanima. Građani Mostara jedva čekaju nekakve uh, kulturne događaje u javnom prostoru, dakle, na otvorenom nekom prostoru, kao što sada imamo uh, ova, ovo sa Adventom. Mm -hmm. uh, kakvi su neki planovi za buduće? Evo malo da, da, da mi prokomentiraš iz ovaj sam uh, advent kako je ta mm, evo, ja ću nazvati manifestacija, taj događaj, uh, nekakvi ciljevi toga. Pa evo, kad je advent u pitanju, mislim da Mostar ima stvarno kapacitet da ima regionalnu priču kad je u pitanju advent i ovaj dio kraja godine kad se to dešava, znači nekakvih mjeseci i po dana bi trebalo do godine biti obuhvaćeno ajmo reći nekom mega pričom koja bi trebala biti turistički magnet, pa u sudiću se reći od Splita do Dubrovnika, pa bar do Sarajeva jer da pokupimo taj dio ljudi da dolaze u Mostar, da se zabave, da tu prenoće, da potroše nekakav novac u gradu u Mostaru i da, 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 se ugodno osjećaju. Imamo kapacitet, napravili smo koncept ove godine, smo, moram priznat, vrlo kasno krenuli skoro da je bilo iluzorno da ćemo išta napraviti, odnosno ljudi koji se malo bolje kuže od mene, uvoze skupa gore, vidimo, ništa rad kasno, nećete napraviti ništa. Međutim, vrijedna jedna ekipa um, iz gradske uprave se stvarno potrudila i ispalo je ovo prilično dobro s obzirom i na resurse i na vrijeme i na covid krizu i vječno nekakve tenzije, da li treba ovo, da li ono, da li će se moći, da li neće, bilo je stvarno puno problema. Ispalo je dobro, ovo je nama bio nekakav test da vidimo da možemo i do godine ja vam mogu obećati da će to biti sigurno, hajmo reći ako ništa pod uplanom. Tako da to, to je jedna priča. Ono što mogu najaviti, a to je s gospodinom Satlerom sam nedavno razgovarao, bio je jako oduševljen kako smo organizirali Mostar Open City. Ove sljedeće godine planira čak poduplat budžet za, za taj festival i dao nam je vjetra u leđa da ćemo moći stvarno ovo pretvoriti u jedan festival, to trebalo biti od 1.9. do 22.9. svake sljedeće godine jedna strašna kulturna manifestacija koja je bila isto jako šarolika od svakakvih kulturnih događana. Imamo ono našu tradicionalnu priču Mostarsko kulturno ljeto, e, Summer Fest koji je isto već prerastu jedan respektabilan. Pa i Matica abe, radi svoje stvari. Bravo, znači ima čitav jedan niz nekih vrlo, vrlo lijepih događaja. Tu. Pa evo ja sam sa prijateljem i evo kolegom radnim s Marinom i dogovorili smo se već čim prođe nova godina da sjednemo da napravimo jedan vrlo ozbiljan kalendar. Jer ovo je do sad malo i na stihijski išlo. Ovo kako kažete, puno je problema u gradu u Mostaru pa onda i mi malo improviziramo. Idemo sad advent, završavamo, tu su i javna poduzeća, svašta nam se dešava. Uh, idemo malo se posložiti, napraviti jedan kalendar kulturnih događanja u gradu Mostaru kako bi mi mogli budžetski ispratiti tu cijelu priču jer sve to košta ovaj, i da probamo popuniti kalendar da Mostar bude bukvalno, reći od prvi, prvi, veljače pa do sljedećeg prvi veljače, da budemo puni događanja nekakvih. Tako... po smo ipak nekakva urbana sredina. Bravo. Ako nemamo tog ono Bravo, to Ispadam čini, Tako je, to čini grad gradom i to je prepoznato i u ovoj gradskoj upravi. Ja apsolutno stojim iza svih tih projekata i stvarno ćemo se potruditi. Ono što mogu reći, reći, većina tih projekata je i samoodrživa. Znači, to neće biti nešto da sad jako opteretimo proračun grada Mostara, pa nam fali na socijali i nekim stvarima koje su isto jako važne, o, da nispane samo da nam je do veselja i, i zabave. E, svi ti projekti ja osobno tražim jer vidim nekako i trend je u svijetu takav, pogotovo kad stranci dolaze i pomažu nam tu, stvarno im je akcenat na tom da je samo održiva, samo održiva priča. Naravno, oni imaju i ovu integracijsku gdje pokušavaju nas nekako s nama pomirt, ali evo, nekako mi možemo to i bez njih, ali je samo održivost nešto što je jako bitno, grad može pomoći, naravno i pomagaće, ali to mora imati nekako glavu i rep i svoj smisao i samoodrživost. Mario, hvala ti lijepo na gostovanju u podcastu Bura. Hvala, Jure, puno bilo jako ugodno, je koji svaki put razgovarat. Lijepi pozdrav gledateljima, mi ćemo, poslije da morate raditi tematske emisije, puno je tema, ćemo jednu <laughs> Šta, ovaj, izgleda da je godinu dana puno, ovaj, da nisi ovdje. Stvarno je niz tema i još nam je ostalo pola neobrađeno od ovoga što sam ja planirao, ali evo, šta ćemo? Priče će prilike. Napravit će ćemo da, da, Hvala puno. Bio je to Mario Kordić gradonačelnik Mostara. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se uskoro.